Na Hrvatskom katoličkom sveučilištu 25. ožujka održana je proslava Dana odjela za komunikologiju. Proslava je započela misom u kapelici sveučilišta koje je predvodio svećenik Don Anton Šuljić. I htio se u njemu objaviti, tada to prolazno ima neko značenje. Program je nastavljen u Auli Magne, velikoj dvorani sveučilišta. Uvodni govor održao je prorektor za organizaciju i poslovanje Gordan Čerpić. Reći nešto o komunikaciji danas je jedna zahtjevna i izuzetno složena stvar. Pročelnik odjela za komunikologiju Jerko Valković svojim govorom pohvalio je rad profesora i studenata odjela komunikologije. Zato vam danas, na dan našeg odjela, želim u istinu srdačno zahvaliti. Program su osmislili studenti komunikologije koje je koordinirala studentica Matea Vidulić. Ono možda što po čemu najbolje vidimo razvoj i odjela i naših studenata i ovog dana je broj ljudi koji su uključeni u pripreme. Naime, na našoj drugoj godini, to je dakle bio prvi dan odjela 2017. Sudjelovalo nas je u organizaciji, dakle ljudi koji su pripremali program, 4 studenata. Ove godine u programu sudjeluje 50 ljudi i imali smo više ideja nego zadataka i više ljudi nego vremena, a ne vremena za pripremu, jer smo toga imali dosta, nego vremena ovdje na pozornici za sve ono što smo htjeli pokazati. Voditeljska palica danas je u našim rukama. Studenti Antonio Nikolić i Mark Sokolec bili su voditelji cjelokupnog programa. Iskustvo je bilo odlično, jako mi je drago da sam sudjelovao na ovom programu i bio naravno voditelj i bilo je jedno odlično iskustvo. Program se sastojao od interpretacije papine poruke Od lajka do amen, kratkometražnog igranog filma A štaš, intervjua s mladim filmskim kreativcima sveučilišta, humoristične izvedbe emisije Potjera, te nastupa vokalne skupine A cappella. U publici su bili profesori, studenti, njihovi roditelji, vanjski suradnici i drugi gosti. Zaista mogu reći kao roditelj da sam iznimno sretan i ponosan što mi je kćer upisala i opredijelila se upravo za Hrvatsko katoličko sveučilište, odjel za komunikologiju. Mogu reći da Hrvatsko katoličko sveučilište smatram i sve više postaje stožernom obrazovnom institucijom u hrvatskom obrazovnom sustavu, poglavito jer pored svojih standardnih znanstvenih pristupa različitim područjima zadržava i razvija i onu duhovnu sferu koja je apsolutno potrebna u današnjem svijetu. Uvijek se rado vraćam među ove hodnike, ovo dvorište, među dobre ljude, bivše kolege, ali i sadašnje prijatelje, i slobodno mogu reći da mi je uvijek drago biti među ovim dobrim ljudima u ovoj lijepoj energiji i da sam ugodno iznenađen kvalitetom i energijom koju je reproducirala današnja predstava, današnje druženje, i mislim da svim budućim studentima koji budu pohađali ovo sveučilište će biti isto kao i meni danas. Treću godinu za redom studenti Hrvatskog katoličkog sveučilišta organizirali su i uspješno proveli dan odjela za komunikologiju. Svake godine je veći odaziv publike kao i broj studenata uključenih u organizaciju.